Naša nova rubrika je TV kolumna, ovaj put pod nazivom Ziđaj Ziđaj. S njom se opraštamo od vas do idućeg izdanja Abraš Medije žurnala. Kada ih pitate kada će nešto biti riješeno, naši se političari uglavnom nadaju da će to biti tad i tad. Ne znaju, ali se nadaju. Isto tako, njihove nade nam govore da bi generalni urbanistički plan grada Mostara trebao konačno biti dovršen i izglasan do kraja tekuće godine. Definicija generalnog urbanističkog plana je sljedeća. GUP određuje površine na kojima je moguće graditi, što se na njima može graditi, te kolika je dopuštena veličina građevina. GUP je plan koji se donosi samo za građevinsko područje grada, dok se celokupno administrativno područje grada određuje prostornim planom grada. To što Mostar nema pravovaljanog urbanističkog plana govori nam sljedeće stvari. Nisu definirane površine na kojima se može graditi, nije definirana dopuštena veličina građevina. Posljednjih godina svjedoci smo nicanja monstruoznih građevina na mjestima koja su za to u najmanju ruku krajnje neprikladna. Razlog tome je nepostojanje dokumenta koji regulira rečenu problematiku. Pitanje koje se nameće jeste ko ima interes u nepostojanju Mostarskog GUP-a. Odgovor na to pitanje ujedno će nam reći i zašto Mostarsko gradsko vijeće rečeni plan nije u stanju izglasati već godinama. Čak i površno gledano, ovaj slučaj, više nego išta drugo u našem okruženju, govori o sprezi lokalne politike i divljeg, beskompromisnog biznisa kojem ništa, a pogotovo prostor, nije svetinja. Gradi se bez dozvola i bez ikakvih zadanih normi. To se košta, a oni koji ulažu, koliko god novca imali, ne žele se njime razbacivati na besmislice kakve su za njih dozvole i regulacijski planovi. Ljudi od struke koje bi GUP izradili, teško da bi dozvolili ovoliku devastaciju javnog prostora u Mostaru. Prostor na ovaj način izrabljuju samo novopečeni Skorajevići koji prema prostoru nemaju apsolutno nikakvog poštovanja i kojima jedino bitno izgraditi što veću multinamjensku građevinu na što atraktivnijoj lokaciji. Kome samo trebaju silni tržni centri izgrađeni posljednjih godina u Mostaru? Kome trebaju silni tržni centri upravo na lokacijama na kojima se gradi? Tko je dao dozvole za građenje monstruoznih zgrada hibridnog stila koje sve više dominiraju mostarskim ulicama i poput kancera izjedaju prostor, zauzimaju zelene površine i zaklanjaju nebo? Ako ne postoji GUP, po kojim kriterijima su izdate te dozvole? Kada će urbicid biti zaustavljen? Tko će ga zaustaviti? Sigurno je jedino, rušenja neće biti. Neće biti javnih osuda, a pogotovo sudskih presuda. Kada bi se to dogodilo, mnogi bi se današnji vlastodršci kompromitirali i završili bi svoje javno djelovanje i prije nego se uhljebe u koje kakvim konzultantskim firmama ili povuku miran život i rad u struci. Isto tako, vjerojatno je da ni GUP-a neće biti dok se i posljednje ključne lokacije u gradu ne dodijele podobnim poduzetnicima. Nažalost, dok Mostarski GUP bude izglasan za javni prostor grada Mostara, već će biti kasno. Više neće biti govora o skladnom bijelom gradu na putu za more, a građani Mostara bit će stisnuti u prešu betonsko-staklenih nakaza. Hodaće ili po cesti ili između parkiranih automobila i kafanskih stolova. Uostalom, kad malo bolje pogledate, možda je za javni prostor u Mostaru već kasno. I onako se čini da grad sve više služi kao parking nego kao mjesto za pristojan život. Ziđaj, ziđaj, ziđaj.